Hvala našim rockerima i treneru, a mi nastavljamo dalje sa rockerima iz osnovne škole Ivana Cankara. Hvala našim kurama. Sljedeći su nam rockeri osnovne škole Petra Zrinskog. Hvala rockerima. A prije nego što nastavimo, još jednom molimo publiku koja stoji ovdje u lijevom kutu da se maknu malo nazad, zato što na tribinama ništa se ne vidi. Još nazad. Još malo nazad. Imate mjesta i na drugoj strani. Još samo mrvicu i možemo dalje. Mi nastavljamo sa ocjenama mini formacija 2. U rock'n'rollu je nešto drugačije nego u školama. Kod nas suci daju mjesta, tako da ako dobijete broj 1, to znači da je sudac dao prvo mjesto toj formaciji. Prvo ćemo pogledati ocjene za formaciju